Moje ime je Bruno Kovačić, direktor sam tvrtke Axilis. Tvrtka postoji već 5 godina i počeli smo sa razvojem softvera. Naša primarna djelatnost je bila razvoj softvera za veće firme. Međutim, tijekom nekoliko godina shvatili smo da takav oblik posla nije nešto što će nas dugoročno moći motivirati i da nećemo moći zadržati kadar koji želimo imati takvim pristupom. Te smo pred negdje 3 godine odlučili da ćemo malo promijeniti fokus i da ono što želimo postati je product oriented firma. Odnosno ćemo biti poduzeće koje nekome omogućuje da naprave kompletni softverski proizvod. Softverski proizvod je naravno puno šire od razvoja, od softverskog razvoja, tako da to uključuje strategiju, uključuje neki high level UX, uključuje onda UX, UI, design i na koncu naravno development i maintenance takvog proizvoda. Tijekom zadnje 3 godine aktivno smo radili na tome i sretan sam što smo sad uspjeli doći od točke gdje su svi naši klijenti zapravo firme koje traže kompletni product design i development. I to je ono što danas radimo, primarno tržište nam je Amerika i danas mislim nam 90% prihoda dolazi izvana i to su sve projekti na kojima smo angažirani da radimo ne samo razvoj softvera, nego smo im više strateška potpora, savjetujemo ih na koji način uopće lansirati proizvod, na koji način ga oblikovati, što zapravo je proizvod nekad, jer ljudi često dođu, imaju ideju što bi bio problem koji žele riješiti, međutim ne znaju na koji način to riješiti. Tako da nekako ono što mi pokušavamo je dati im tim kojim zna odraditi kompletni taj segment posla, od ideje pa do lansiranja proizvoda na tržištu. U Hrvatskoj mi smo bili radili nekoliko bankarskih aplikacija, među kojima je Zagrebačka banka, PBZ, to smo radili u partnerstvu sa SEK-om. Radili smo nešto bili za Konzum, neke mobilne aplikacije, od domaćeg tržišta, mislim da su to poznatiji brendovi za naše tržište. Od velikih svjetskih igrača radimo već 4-5 godina za Tevu. Teva je dakle firma koja je kupila Plivu, za njih radimo na jednom velikom softveru već čitav niz godina, imamo jedan cijeli tim koji radi na tome. A softveri koje radimo sad trenutno za američko tržište, to ipak, iako su to gore recimo biznisi solidne veličine za naše pojmove, do nas još nisu recimo došli, tako da nisu neki toliko poznati brendovi. Sve hrvatske firme koje se bave razvojem softvera, svi žele imati ured vani. To nije čisto radi toga da izgleda bolje, to je iz razloga što ako želite raditi prodaju na stranom tržištu, morate tamo biti prisutni. Nama je to bio cilj dugi niz godina da otvorimo negdje ured, međutim nismo to htjeli napraviti da otvorimo ured samo iz razloga da je to ured, da možemo reći da imamo gore ured. Ja sam 2 godine proveo u potrazi za partnerom strateškim koji bi nam na tržištu koje nam je ciljeno, u ovom slučaju Amerika, bio naša osoba gore, bio neko ko bi vodio taj ured, tako da to stvarno bude aktivan neki ured, a ne čisto predstavništvo. I pred godinu dana uspio sam naći partnera koji vodi sada naš američki ured. Gore mi radimo na način da imamo dijeljene urede u WeWorku, dakle coworking space. Jedan od takvih imamo u New Yorku iznajmljen, tako da ovisno o tome sa kojim klijentima trebamo raditi, radimo ili u New Yorku ili radimo u Providenceu. Providence je mali grad pored Bostona, gdje je Brown University i tamo nam je čak dobar dio klijenata nam dolazi iz te sfere. U našoj struci zna se koliko plaće moraju biti da ljudi budu zadovoljni i tu se brzo dođe do neke točke gdje plaća više nije faktor. Ja mislim da manje više sve firme poput nas daju sasvim zadovoljavajuće plaće svojim inženjerima. Ono što ljudi više gledaju po meni nakon što dostignu neki prag plaće je okruženje u kojem će raditi, tipovi projekta na kojem će raditi, fleksibilnosti u smislu da li moraju biti od 8 do 4 na poslu, 9 do 5 ili kakve god neka fiksna radna vremena, da li mogu raditi od doma kada požele, na radnom mjestu kakve stvari imaju, dakle da li im je ugodno raditi u tom prostoru ili su došli u nekakve boksove u kojima programiraju. Tako da jedna od stvari koje smo mi u tom smjeru napravili je bio ovaj novi ured. Cilj nam je bio napraviti veći ured u kojem ima dovoljno prostora, u kojem se možemo i širiti i željeli smo omogućiti da ljudi se u tom prostoru stvarno lijepo osjećaju. Jedno od glavnih pitanja kad smo uređivali ured je bio da li napraviti open space ili napraviti urede. To je trebalo neko vrijeme u principu dok smo se odlučili za tu opciju, s obzirom smo dosta pričali sa zaposlenicima i iako je open space lijep svima, vidjeli smo da on ima svojih nekih loših strana, to je često bude buka u takvom prostoru, iako je to kao kolaboracija i slično, ljudi ipak ne vole raditi u žamoru. Mi smo se na koncu odlučili za open space, međutim napravili smo sve što možemo da ga na neki način razbijemo i zvučno izoliramo. Iz tog razloga imamo
iako je sve otvoreno u jedan veliki prostor, nekako smo to uspjeli razbiti sa prostorijama koje smo ubacili između, da ipak smanjimo buku. I napravili smo dovoljno prostorija, ukupno 4 koje omogućavaju ljudima gdje mogu otići popričati. To su nekakve sobe za pozive, Skype callove. I njih smo napravili namjerno malo veće, da one nisu isključivo za jednu osobu koja može sjesti sa laptopom i pričati na Skype callu, nego su to isto prostorije gdje mogu 2-3 osobe sjesti i popričati kad trebaju, tako da ovaj open space dio ostaje mirno mjesto za rad gdje se ljudi ne ometaju.